A u studiju pozdravljam Karla Resslera, europarlamentarca HDZ-a. Dobar dan, dobrodošli, gospodine Ressler. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Da se naslonimo na ovo što smo sada vidjeli, a to je protjerivanje ruskih diplomata. To je dio te priče o sankcijama zapravo, jel? Koje su poduzete prema Rusiji. Ima li to sve skupa i kakvog efekta na samu Rusiju? Apsolutno da ima, ali sa druge strane nije da imamo previše nekakvog izbora, jer smo se jasno civilizacijski odredili i kao Hrvatska i kao Europska unija. Za nas koji dolazimo iz države koja je imala to iskustvo rata, to iskustvo agresije ne tako davno, vjerujem da najbolje možemo razumjeti što znači situacija u kojoj se sada nalazi ukrajinski narod koji se bori za svoju slobodu, za svoju opstojnost i to pod ovakvom stvarno jezivom propagandom sa pričama o nekakvoj navodnoj ugroženosti ruskog stanovništva na ukrajinskom teritoriju, pričama koje sada vidimo i kojima svjedočimo o brojnim i ratnim zločinama koji se očito događaju u Ukrajini, ali isto tako moramo razumjeti situaciju u kojoj se našlo preko 10 milijuna Ukrajinaca koji su sa svojim obiteljima morali napustiti svoje domove, jer su im oni ili sravljeni sa zemljom ili nemaju struju, vodu, hranu, dakle bilo kakve uvjete za život i zato ih primamo velikim dijelom, dakle preko 4 milijuna i na teritoriji Europske unije, ali u ovom širem smislu moramo napraviti sve da pomognemo Ukrajini i da sa druge strane otežamo Ruskoj federaciji, ruskom režimu vođenje ovakvog agresivnog predatorskog rata na europskom kontinentu i na teritoriju suverene države, koja je uostalom bila jedna od prvih koja je priznala Hrvatsku u trenucima koji su nama bili najteži. Treba li Hrvatska strahovati od tih protumjera Rusije? Evo vidimo i u ovom priopćenju ruske ambasade se govori o tome kako je ovo jako loš signal u trenutku kad se treba obilježiti 30 godina zapravo nekakvog prijateljstva, odnosno uspostave diplomatskih odnosa. Htjeli to mi priznati ili ne, cijela Europska unija na neki način je uključena u ovo, dakle nismo strana u ratnom sukobu, to je jasno, ali s jedne strane je jasno da je ruska agresija na Ukrajinu 24. veljače označila jednu povijesnu prekretnicu za naš kontinent, ali sa druge strane je jasno da o tome kakve će sve te posljedice biti ovisi o tome kakav će biti ishod rata. A svaki rat ima nekakav ishod i rekao sam već da smo se jasno opredijelili, mislim da oko toga niti Hrvati nemaju nikakve dileme, da je jednostavno jasno da moramo biti na strani civilizacije, da moramo biti na strani slobode, na strani mira i da se moramo suprotstaviti ovakvom pokušaju agresije. Jasno je da će nas se posljedice rata dotaknuti na ovaj ili onaj način. Vidjeli smo i sa ovim padom drona koliko je taj rat blizu, da je taj rat samo nekoliko sati vožnje od Zagreba, udaljen od nas, ali da te posljedice u smislu opskrbe energetikom, u smislu sigurnosti, opskrbe hranom, cijene hrana, sve ono što viđamo i ovih dana, ali što ćemo vidjeti u tjednima pred nama, je direktno ili indirektno posljedica ovog rata u Ukrajini koji na neki način ima jednu širu dimenziju, a to je strateška geopolitička konfrontacija Rusije sa ostatkom, sa Zapadom. Do sada je ispalo da je to samo homogeniziralo Europsku uniju, europske partnere. Hoće li to tako i ostati? Pitam zbog ovog sljedećeg koraka kojeg svi očekuju, a to je ukidanje ili embargo na ruski plin i naftu, o čemu je Europski parlament u ostalom zauzeo stav sa ovom rezolucijom koja je izglasana većinom glasova da se dakle to učini odmah. U prvih 7 tjedana je Europa bila čak možda začuđujuće jedinstvena. Bili smo spremni sa brzim mjerama odgovoriti na rusku agresiju. To nije bilo nešto što se očekivalo pa i ne tako puno prije početka rata. Jasno je da kako vrijeme bude proticalo će takvo europsko jedinstvo dolaziti pod još jedan veći test iskušenja i u tom smislu taj civilizacijski test koji cijela Europa prolazi je nešto što će biti kontinuirano, nešto što se neće dogoditi samo u jednom trenutku i mislim da je danas svima jasno da odgovor mora biti takav, da mora biti jedinstven i da sa tim moramo nastaviti. Trenutno, danas, sa preko
800 milijuna eura svakoga dana. Europa na neki način financira ruski ratni stroj sa kupovinom ruske nafte, ruskog plina, ruskih energenata. Jasno je da se takav prekid teško može dogoditi preko noći i jasno je da će cijela Europa morati ići u smjeru u kojem je Hrvatska predvođena ovom vladom već krenula sa izgradnjom LNG terminala na otoku Krku za koji smo slušali brojne tada kritike nerazumijevanja, politizacije prije svega od reda SDP-a koji se protivio tom projektu, a i tada je bilo jasno, danas je pogotovo jasno koliko je utjecaj tog najvećeg energetskog projekta u posljednjem desetljeću za Hrvatsku, za našu energetsku neovisnost i koliko je to posebno važno sada u ovakvim promijenjenim geopolitičkim okolnostima. Ali sve ovo što govorite će trajati, a vi ste u Europskom parlamentu, pa i ostalo me ovo Zelenski i noćas, još jedan put ponavlja, nakon što su stigle ove neke informacije da bi mogli Rusiju upotrijebiti kemijsko oružje, Britanci provjeravaju jesu li ga već i upotrijebili, traži te sankcije, taj krajnji korak, da bi se izbjeglo ovo o čemu govorite, dakle da se sa 800 milijuna eura praktički ne financira taj ratni stroj Putina. Podržali smo takve sankcije, znači u Europskom parlamentu. To je jedna rezolucija koju smo usvojili na prošloj plenarnoj sjednici u Strasburu. Ali je jasno da o sankcijama jednoglasno odlučuje Europsko vijeće, Vijeće Europske unije i da je nužno da se to dogodi. Da je trenutno u procesu dakle, dogovora između država članica, kada je to moguće, što je realno jer svake sankcije moraju imati jedan vrlo ovako razuman, banalan čak cilj, svrhu, a to je da posljedice takvih restriktivnih mjera za drugu stranu na koje su sankcije namijenjene budu teže nego što su za onu stranu koja takve sankcije uvodi. To je jedan balans, to je jedno prethodno pitanje koje svaka država članica u konačnici dovodi i donosi sama za sebe, ali naš čvrsti i jasan politički stav Europskog parlamenta je da se s tim mora napraviti, da se s time mora finalizirati što je brže moguće i da smo sada u poziciji kada se moramo jasno opredijeliti i kada je neprihvatljivo da sa jedne strane u Ukrajini bijesni ovakav brutalan rat, ničim izazvana agresija, dok sa druge strane cijela Europa financira taj ruski ratni stroj kroz financiranje ruskih energenata. Drugo pitanje koje od strane Europske unije je bitno u ovom svemu je pitanje europskih integracija Ukrajine, odnosno članstva Europske unije, s čime se počelo mahati odmah na početku agresije, odnosno nuditi to iz usta predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen. Ona je sad bila u Kijevu i odnijela je tamo onaj upitnik. Može li ubrzanim putem dobiti Ukrajina status kandidata, a prije nego to dobiju zemlje u susjedstvu tipa BiH ili se otvore pregovori sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom koji čekaju već dugo, dugo? Za početak jasno je da se ulazak Ukrajine u Europsku uniju neće dogoditi preko noći. Ukrajina je trenutno zemlja u ratu, teško je očekivati da će biti u stanju, znači, ispuniti sve one standarde koje su nužni za ulazak u Europsku uniju, kao što je primjerice ispunjavanje uvjeta za GDPR ili slično, ali sa ovakvom političkom porukom i Hrvatske, snažnom političkom porukom cijelog Brisela, Europskog parlamenta, Europske komisije, da se Ukrajini da status kandidata, želimo dati jednu simboličnu podršku, jedno ohrabrenje koje je važno i koje je bilo važno i nama 90-ih kada smo ga dobijali, ali paralelno sa time moramo nastaviti sa svime onim što je malo i više od tog ohrabrenja, a to je vojna pomoć, to je logistička pomoć, to je humanitarna pomoć, pomoć preko 4 milijuna izbjeglica koji su na europskom teritoriju i to je sve ono što će se događati, što je kontinuirano i što će trajati, ali ovakva jasna poruka da je Ukrajini koja se bori i za svoju slobodu, ali se bori i za dobar dio naših zajedničkih europskih vrijednosti, mjesto u europskoj obitelji i da će ona jednoga dana sasvim sigurno biti članica Europske unije.
A može li to biti i ta simbolična poruka prije nego se riješi pitanje ovih zemalja koje sam spomenuo? Za nas, za Hrvatsku, jasno da je još važnije pitanje budućnosti, europske budućnosti jugoistoka Europe, prije svega Bosne i Hercegovine. Vidimo da se država nalazi u poprilično neizvjesnoj situaciji uoči izbora koji su predviđeni za listopad, ali nisu osigurani formalno pravni uvjeti, ustavna usklađenost izbornog zakona, dakle prema njihovom ustavu Bosne i Hercegovine, koja bi osigurala Hrvatima kao najmalobrojnijem konstitutivnom narodu da konačno izaberu svoje legitimne predstavnike. To je po meni jedna nulta točka, nulti preduvjet bilo kakvih pozitivnih pomaka u Bosni i Hercegovini. U Briselu, u Europskom parlamentu, inzistiramo neovisno sada u ovoj situaciji u Ukrajini, dakle to nije nešto novo, da se pitanje politike proširenja shvati na jedan strateški način. Da se shvati da je jugoistok Europe okružen sa državama članicama Europske unije, da mu je mjesto unutar Europske unije i da je potrebna još veća pažnja, još veća pozornost, još veći angažman Brisela, cijele Europske unije na tom pitanju koje je pitanje od strateškog značaja, ne samo za Hrvatsku, ne samo za susjedne države, nego stvarno za cijelu Europsku uniju. A je li to shvaćeno tamo, odnosno je li ova situacija ubrzala to pitanje, s obzirom i na to da ova neka zveckanja oružjem ili strah od prelijevanja iz Ukrajine na ovaj prostor je na neki način neutraliziran i povećanjem onih europskih snaga u Bosni i Hercegovini nekim umirujućim porukama, hoće li sad to ići do kraja, da se za početak evo ti dogovori naprave i da budu završeni? Hoće li biti sad tog pritiska s obzirom na ova događanja posljednjih tjedana i Europski kompas i one sve stvari koje su uvrštene i na sjednici Europskog vijeća vezano s konstitutivnost naroda? To je bio ogroman uspjeh, znači hrvatske politike, hrvatske diplomacije, našeg zajedničkog djelovanja, dakle da je nakon podosta vremena u taj jedan strateški temeljni dokument Europske unije, strateški kompas, utvrđeno da je Bosna i Hercegovina utemeljena i mora biti utemeljena na načelu konstitutivnosti i ravnopravnosti naroda. Ne vidim da postoji nekakva neposredna opasnost za mir i stabilnost, ali je jasno da je ova situacija u Ukrajini jedan dodatni poticaj i jedan dodatni argument, ako i tako hoćete, za Europsku uniju da bude prisutnija, da bude snažnije angažirana i da se založi sa svojim jednim političkim kapitalom, koji svakako da ima, da u Bosni i Hercegovini, ali i u drugim državama jugoistoka Europe, pokuša ih približiti Briselu, pokuša ih približiti Europskoj uniji, jer vakuum u takvim odnosima ne može postojati. Dakle, ako Europa nije prisutna u svojem najbližem okruženju, bit će prisutan neko drugi, to je prva stvar, a druga stvar je ako nismo prisutni i ako nismo uspješni u tome da provodimo normalnu, dobru, kvalitetnu politiku sa zemljama jugoistoka Europe, onda Europa ne može imati nikakve geopolitičke ambicije kakve ova komisija ima. Što sa Srbijom? Nakon izbora očekuje se da se napokon opredjele. Vi ste to nazvali otužnim kalkuliranjem, da je vrijeme da to stane. Apsolutno. Mislim da je vrijeme za to, da je u ovakvom sukobu koji je temeljni sukob, koji je sukob oko toga da li ćemo se jasno opredijeliti oko agresije koja se događa ovdje na europskom kontinentu, bez obzira na sve veze koje mogu postojati između Srbije i Rusije, vrijeme je da se sve države, pa tako i Srbija, jasno opredijeli po tom pitanju koje je više od pitanja nekakvih pragmatičnih odnosa sa Europskom unijom. Nemoguće je dalje pregovarati sa Briselom sa figom u džepu, nemoguće je ne postaviti se potpuno jasno, ne samo deklaratorno prema ruskoj agresiji, nego i treba pokazati taj jači stav, treba pokazati opredjeljenje sa cijelom Europom, jer je potpuno neprihvatljivo da možda jedino uz Bjelorusiju je Srbija trenutno najveći, najbliži ruski saveznik u cijeloj Europi. Znači li to da treba dovesti pod upitnik onda i pregovore, odnosno zamrznuti ih ukoliko Srbija ne učini ovo što... Pregovori su jedan pravni, dugotrajni proces, ali koji je uvjetovan sa političkim okolnostima, koji je uvjetovan i sa
političkim odnosima. Poruke koje su dolazile iz Europske komisije i iz cijele Europske unije su poprilično jasne i sada ostaje za vidjeti kako će se Srbija postaviti u ovom razdoblju nakon izbora. Ali mislim da za nas koji dolazimo iz Hrvatske, koji imamo ipak neko malo veće iskustvo i poznavanje rada pa i povijesti historijata srbijanskih političkih lidera, da ne možemo imati neke pretjerane iluzije oko toga, da moramo raditi ono što mi možemo i unutar Europske unije i unutar Hrvatske, da osiguramo da u svakom slučaju budemo u mogućnosti sa jedne strane i zaštititi se, ali sa druge strane utjecati barem u onom smislu koliko mi je to moguće, da Srbija bude bliža Europskoj uniji, da bude bliža tom europskom putu, jer u konačnici u ovakvom trenutku neće biti moguće da se neće opredijeliti između istoka i zapada. Ali zašto Vučić ne bi nastavio s tim, kako ste to nazvali, otužnim kalkuliranjem, kad mu je do sada išlo? Nikomu nije još priprijetio iz Brisela, sve će biti zaustavljeno. Poglavlja se ta i dalje otvaraju. Nasitno nešto, ali prije i poslije izbora, koliko shvaćam, u najavi je da će se otvoriti ovo ili ono, ili je bilo otvoreno neko drugo. Zato što je u ovakvoj političkoj, geopolitičkoj situaciji to potpuno neodrživo. Znači, nemoguće je sa jedne strane održati dobre odnose sa Ruskom federacijom, nemoguće je imati takve bliske, prijateljske odnose kakve cijelo vrijeme se naglašavaju između Srbije, između Rusije. Što se nas tiče, nemoguće je također i zadržati nekakve pokušaje i nekakve elemente jedne hibridne politike koju smo gledali u politici Srbije iz 1990-ih, jer to nije vrijeme, nije mjesto i u ovakvom trenutku kada je svijet na jednoj prekretnici, kada si je jasno da dolazi do ogromnih geopolitičkih promjena, da dolazi do novih odnosa snaga, da dolazi do jedne homogenizacije grupiranja ovdje u Europi, ali jasno i sa našim transatlantskim partnerima. Ne vidim da je dugoročno pa i srednjoročno održivo da Srbija nastavi sa nekakvim takvim pokušajem igranja nesvrstanih. I recite mi na kraju, prije ste spomenuli da Rusija zapravo Srbija uz Bjelorusiju je jedini saveznik Rusije u Europi, ali mnogi tu vide i Orbana koji je netom pobjedio na izborima. Uostalom, Orban je sad na čeki u odnosu na svoju europsku politiku, da tako kažem, čeka ishod francuskih izbora, gdje se pak špekulira o tome da Putin jedva čeka da Marine Le Pen pobjede na tim istim izborima i da on onda u srce Europe uđe na taj način. Rekli smo već prije da je nužno trenutno zadržati jedinstvo, to će biti još potrebnije u sljedećim tjednima. Jasno je da su izbori koji će se za 2 tjedna održati u Francuskoj jako važni izbori. Pratili smo svi pozorno rezultate prvoga kruga. Vjerujem da Francuska može ostati stabilna zemlja koja je na neki način motor uz Njemačku cijele Europske unije. Za nas je bitno da zadržimo takve dobre, kvalitetne odnose sa Francuskom kao sa jakim, snažnim partnerom, stalnom članicom Vijeća sigurnosti, nuklearnom silom koja je sve otvorenija i prije ovoga sukoba bila oko toga da Europa ne može nastaviti sa politikom kakva je bila prije, da se moramo jasnije opredijeliti prema ulaganjima u obranu, prema ulaganjima u sigurnost, nacionalnu sigurnost, europsku sigurnost, i to je nešto, to je nekakvo polazište, to je nekakav kriterij, to je nekakav zajednički nazivnik oko čega vidim da se cijela Europa ujedinjuje u sljedećim tjednima i mjesecima koji su pred nama. Treba li brinuti od toga da preko Le Pen Putin zapravo ostane prisutan ili pomrsi račune toga jedinstva o kojem govorite? Hoću reći, je li po vama ta pobjeda Macrona ili ostanak u Kolizijskoj palači onda taj glavni uvjet da bi se ostvarilo i nastavilo ovo jedinstvo Europe koji... Pa mislim da je i za nas kao Hrvatsku, ali i za cijelu Europsku uniju važno da se nastavi sa jednom politikom stabilnosti, ali isto tako vidjeli smo u proteklom mandatu predsjednika Macrona sa jednim jasnim inzistiranjem na onom što nas povezuje, a to je
i ulaganje u sigurnost, to je snažna, nedvosmislena politika zaštite vanjske granice, to je podrška hrvatskom ulazu u šengensko područje, to je podrška rekordnom paketu europskih sredstava, europskog investicijskog buma koji će se dogoditi i koji se događa zahvaljujući 750 milijardi eura koji su zajednički financirani na razini Europske unije. I moje dojam da u svakoj državi, pa tako i u Francuskoj, je trenutno važno shvatiti da niti jedna, pa niti najveće države članice u ovom trenutku ne mogu same, ne mogu samostalno i ne mogu se suprotstaviti u ovakvoj situaciji rata, u ovakvoj situaciji u jednoj novoj eri neizvjesnosti i geopolitičkih promjena, ako nismo zajedno, ako nismo jedinstveni, ako nismo ujedinjeni oko europske ideje i oko onoga što nas povezuje, a malo po strani ostavimo sve ono što nas dijeli i one razlike koje svakako da postoje, ali puno je bitnije održati to jedinstvo. Gospodine Ressler, hvala vam lijepo što ste bili gost. Hvala puno vama na pozivu.